puno tabua koji tako uspješno dovode do raskola u društvu kao droge. Uništavaju vas iznutra, utječu na mozak. Volio bih vidjeti urokanoga Boga, i jesam. Dilere bi trebalo pogubljivati kao i ubojice. Droge sasvim sigurno utječu na ljude. Pitanje je kako kontrolirati učinke. Uplašene zlouporabom, mnoge su države zabranile neke droge, dok su u drugima iste tvari cijenjene kao srž narodne tradicije. Danas, popnimo se visoko u peruanske Ande, gdje ljudi vjekovima vjeruju da halucinogeni Sveti Petar može popravljati živote. Osjetimo rave kulturu u Washingtonu, gdje zbog posjedovanja sintetičkog halucinogena poznatog kao ekstazi možete završiti u zatvoru, pa ipak ljudi i dalje iskušavaju njegov učinak slabljenja društvenih inhibicija. Pridružimo se meksičkim indijancima koji imaju posebnu dozvolu za konzumiranje kaktusa peyotla u sklopu obreda koji, kako vjeruju, dovodi sučelice Bogu. I zapitajte se, radi čega, pod koju cijenu biste probali drogu koja mijenja stanje svijesti? Huancabamba, Peru. Lokalno stanovništvo stoljećima koristi pučke lijekove. Njihova nam je tradicija pomogla da razumijemo astmu, dijabetes i ostale bolesti. No lijekovi su uvijek opasni. Pokusi su i ovdje skupi. Kada su se pojavile te crvene mrlje? Prije tjedan dana. Doktor Felix Ruiz poznaje dva svijeta. Suvremenu medicinu i lokalnu tradiciju. Uporabivši lokalnu biljku, ovaj je pacijent dobio osip. U Huancabambi ima ljudi kojima je još uvijek bliska stara tradicionalna medicina i više joj vjeruju. Budući da je godinama gledao ovakve slučajeve, doktor Ruiz je postao protivnikom takvog igranja s lijekovima, sve dok mu jedna tragična nesreća nije uništila život. Dobio je hitan poziv. Kola hitne pomoći jurila su gradom. Kad je dječak, loveći pikulu, istrčao na ulicu. Vozač nije uspio zakočiti. Kombi je pregazio dječaka. Umro je na licu mjesta. Što je još gore, doktor Ruiz i dječak bili su u rodu. Kad sam izašao i vidio da mi je to nečak, bio sam jako pogođen. Nečakova mu je smrt uništila život. Imao sam noćne more, plakao sam, bio sam tjeskoban. Boljela me glava, vrat, osjećao sam pritisak u prsima, nemirno sam disao. Psihijatri mu nisu uspjeli pomoći. Očajan, otišao je u planine, u nadi da će mu pomoći obredu kojemu se koristi droga. U Peru je ograničena uporaba te droge dopuštena. U mnogim bi društvima to bilo protuzakonito. Doktor Ruiz je popio juhu od kaktusa Svetog Petra. Smjesa uzrokuje halucinacije. A mnogi Peruanci vjeruju da te vizije mogu promijeniti život. Dolazile su mi slike, eksplodirale su mi pred licem, pa su dolazile nove i nove i nove. Zaronivši u iskustvo Svetoga Petra, doktor Ruiz je ponovno uspostavio nadzor nad vlastitim životom. Počeo sam spavati u miru, više nisam imao noćnih mora, više se noću nisam znojio. Počeo sam normalno spavati. Liječnik koji se nekada protivio pokusima s drogama sada vjeruje u iscijeliteljske moći vizija prizvanih Svetim Petrom. Dva puta tjedno mnoštvo ljudi hodočasti putem koji je spasio doktora Ruiza. Neki prevale stotine kilometara.
Na jezerima Las Huarengas sudjeluju u obredu koji bi neka društva osudila. Kad govorimo o moralnim prosudbama, krećemo se unutar granica vlastitih tabua. Caroline Marvin je profesorica komunikacije na sveučilištu u Pensilvaniji. Pretpostavljamo da moralne prosudbe drugih ljudi ne vrijede toliko, te na taj način govorimo, mi smo posebni, mi smo najbolji, mi sve radimo na pravi način. No, logika drugih kultura je različita. Njihovi tabuji nisu poput naših. U Peru je jedini tabu u vezi sa Svetim Petrom samostalna uporaba droge. Propisano je uobičajeno kolektivno iskustvo koje predvodi šaman. On od hodočasnika traži da se očiste. Došli smo se riješiti ljubomore i zle sreće. Ovdje se prisjećamo junaka. Ovdje se rješavamo zle sreće, lošega zdravlja našega tijela. Obred je vođen zato što ta droga može biti i demon i anđeo. Marshall Blonsky je semiolog na sveučilištu u New Yorku. Vođen je i zato što zajednica tako funkcionira. Cijela zajednica uzima drogu, a ne pojedinci. Hodočasnici su donijeli simbole svojih problema. Ovo je oltar. Ovi predmeti imaju moć iscjeljenja. Oni vade osobne stvari, fotografije, parfeme, svakodnevne predmete koji imaju energiju za iscjeljenje. Ciljevi su različiti. Neki tragaju za ljubavlju. Neki imaju problema sa zdravljem. Jose Galan je izgubio sve kad mu je propao posao. Jose je iz priobalne Pajke. Godinama je jedva zarađivao za svoj kruh. A onda mu je napokon banka dala kredit da otvori pekarnicu. U početku smo pekli u prosjeku 600-700 kruhova na dan, samo ujutro za doručak. Ali onda je broj počeo padati sve niže i niže i niže. A onda katastrofa. Jose tvrdi da su mu zavidni susjedi uništili peći. Pogledajte, eto što se dogodilo. Oni su to učinili. Otvorili su peć. Pukla je ovdje. Pukla je ondje, više ne radi. Ako zapalite vatru, otvori se i sve se sruši. On vjeruje da će pomoću Svetog Petra povratiti sreću. Prije nego uzmu Svetog Petra, Jose i ostali moraju se pročistiti. Šamanovi učenici im daju da udahnu smjesu smrvljenoga duhana i mirisa. Učinak je brz i neumoljiv. Podignite svoje stvari, svoj novac, svoj posao, sve te blagoslove. Zastanimo i približimo se Bogu. Svi hoće ostvarenje svojih motiva. Visoko u svoje ime sa svojom srećom. A sada pročišćenje tijela. Voda je blizu smrzavanja. Svi stupnjevi obreda namijenjeni su žrtvovanju vlastitoga ega radi pročišćenja sebe. Pogledajmo, mogu li vizije potaknute drogom doista dovesti do blagostanja? A zatim, mladi Amerikanci kažu da protuzakonitim drogama. Pročišćenoga tijela i duha, hodočasnici su spremni za susret sa šamanom koji će voditi njihovo drogirano putovanje. Zovu ga El Maestro.
Cijelo je iskustvo zastrašujuće kontrolirano. U tim se kulturama ne postupa olako s drogama. Naprotiv, svim se tim postupcima priznaje njihova velika moć, velika opasnost koja od njih prijeti, kao i velika dobrobit, ako ih znate koristiti. Bez Juana Manuela, kaktus Svetoga Petra je običan halucinogen. Kao maestro, Juan usmjerava učinak droge i putovanja onih koji je koriste. Najjača je snaga u srčiki. Svi je moje pacijenti uzimaju, ali neki je ne mogu podnijeti. Ako nemate vjere, vaše je tijelo neće osjetiti. El maestro je praktični šaman. Kako bi mogao voditi obred, uzima najveću dozu. Već 47 godina dva puta tjedno uzima ogromne količine Svetoga Petra. Vjeruje da tako ulazi u duhovnu dimenziju, u kojoj može mijenjati živote onih koji ga mole za pomoć. Kad od srčike kaktusa skuha gustu kašu, obred može početi. Čarobna ideja da nas droga može dovesti u dodir s moćnom transcendentalnom stvarnošću koja nam otvara nove svijetove. Potpuna je suprotnost našoj uporabi droga, kojoj je cilj smirenje, sužavanje svijesti, ograničavanje dodira s onostranim. Učinci podsjećaju na dietilamid lisergičke kiseline, LSD. U mnogim zapadnim zemljama meskalin je zabranjen. U Peru je dopušten samo u sklopu religijskih obreda. El maestro odlučuje tko smije uzeti Svetoga Petra i koliko. Jose uzima svoju dozu. Droga počinje djelovati za nekoliko minuta. Nisu svi učinci ugodni. Vrijeme postaje beznačajno. Počinju vizije. Njihov duh izlazi iz tijela, noseći probleme i brige. El maestro kaže da pomoću Svetoga Petra vidi unutrašnjost svakog hodočasnika. Tako može prepoznati probleme i olakšati ih pomoću Svetoga Petra. Kad koristite Svetog Petra, snagu vam daju planine i jezero. Kad netko ima veliki problem, sa Svetim Petrom možete vidjeti kao kroz zrcalo. Mi to zovemo prijenosom. Kažem im nešto, a zatim dolazi bistrina. Racionalisti bi mogli reći da je ovaj šaman na meskalinu lažac i da govori što god mu padne na pamet. No, ne bi dugo izdržao kao šaman da to ne djeluje. Tijekom osmosatnog tripa, hodočasnici se klate između istrpljenosti i euforije. Oni koji u drogu vjeruju, kažu da se tako pojačava njezina snaga. Trip završava u zoru, te se hodočasnici mogu vratiti u svoj normalan život, s obnovljenom vjerom u sebe same. Sada dolazimo do moći vjere.
Vjerujem da će mi biti bolje ako postanem postolar, a budući da moju vjeru podupire šaman, to ću i učiniti. Zahvaljujući uvidu koji mu je dao Sveti Petar, El Maestro je rekao Joseu da mu je pekarnica propala zbog toga što mu je kuća ukleta. Zato će se Jose sa ženom odseliti i uzgajati rižu. Sad smo zadovoljni i sretni jer sve je stvar vjere. Držat ćemo se vjere jer možemo početi iz početka. Doktor Ruiz još uvijek ne zna kako mu je Sveti Petar pomogao da preboli tragičnu smrt nečaka. Ali vjeruje u vlastito iskustvo i smatra da vlade ne bi trebale kriminalizirati droge koje proširuju svijest, već da bi trebale pokušati nešto naučiti od kultura koje se njima služe tisućama godina. Mislim da taj tabu ne bi trebao postojati. Prije svega trebali bismo biti otvoreni jedni prema drugima. Drugim riječima, mi učimo od njih, a oni od nas. Na vrhu svoje planine, El Maestro nudi mudrost i vodstvo, ali i moćnu drogu. U nekim je društvima takvo što rutinski zabranjeno, ali zabrane nisu iskorijenile uporabu droga. Drogiranje je apsolutno neprihvatljivo, no ipak se svi drogiraju. Tko god ima sredstva, može nabaviti bilo koju drogu. Što više, kad se čini da kriminalizacija droge čini primamljivijima. Što bi bilo da pomoću jedne tablete možete iskusiti istinski slobodni let svoje srži? Što biste riskirali radi tog iskustva? Daleko od peruanskih Anda počinje drukčiji obred. Pogonjen mladalačkom energijom, udarničkim ritmom i zabranjenom drogom, čiji štovatelji hvale njezinu moć slamanja barijera. To je inicijacijski obred, ali protuzakonit. Ovaj inicijacijski obred je rave party na kojemu se pleše cijelu noć. Droga je metilen dioksimetamfetamin, skraćeno MDMA, odnosno ekstazi. U Washingtonu, glavnom gradu nacije koja tvrdi da ratuje protiv droge, tisuće mladih definiraju svoj kulturni milje ovakvim prizorima. Diljem svijeta bezbrojni se rejveri uspoređuju s hipijima iz 60-ih. Mantra im je plur. Kratica od mir, ljubav, jedinstvo i poštovanje. Za neke rave bez ekstazija poput Woodstocka bez LSD-a. Ekstazi je amfetaminski spoj koji stvara tako snažan dojam empatije da je bio korišten u psihoterapiji do 1985. kada je u Sjedinjenim Američkim Državama zabranjen, jer se proučavanjima utvrdilo da može uzrokovati oštećenje mozga. Istraživanje pokazuje da je kod pokusnih životinja došlo do oštećenja mozga i nakon jedne jedine doze. Ekstazi je ubijao svoje uživatelje, što zbog predoziranja, što zbog njihova ponašanja. Zato su se pojavile kampanje protiv uporabe ekstazija. Svaka je uporaba ekstazija protuzakonita. Jako se bojimo droga. Naše je društvo odlučilo kažnjavati ljude koji eksperimentiraju s njima ili ih slati iscijeliteljima koje nazivamo liječnicima i psihijatrima. Tako mi nastojimo suzbiti negativne učinke droga. Suzbijanje ne uspijeva uvijek. Uporaba marihuane i kokaina u američkih se tinejdžera ustalila, ali uporaba ekstazija divlje raste.
Među raverima koje nose valovi ovoga zvuka nalazi se i James. Doista je moćan osjećaj biti u skupini ljudi koji se gibaju u istom ritmu. James je raverski veteran. Njemu je to iskustvo dublje od droge. Radim u Georgetownu u Washington DC-u za dućan i internetsku stranicu koji su se specijalizirali za plesnu glazbu koju koriste DJ-i. Uglavnom prodajemo vinilke. James je DJ i glazbeni producent. Glazba je moj život. Ona je fokusna točka gotovo svega što radim. Kad nisam na poslu, gdje nastojim pronaći način da govorim ljudima o toj glazbi, onda sam kod kuće, gdje nastojim pronaći način da razvijem vlastitu glazbu. Puno prije nego je prvi put uzeo ekstazi, James je vagao za i protiv droge koju mnogi korisnici zovu E. Tada je bio raver već 6 godina. Ekstazi je bio neistražan. Znao sam da ga mnogi uzimaju, ali nisam bio zadovoljan opsegom istraživanja koja su izvršena u vezi s tim. Prvo iskustvo blješti u njegovu sjećanju. Dok se podij punio ljudima, sa zvučnika se prolomio miks koji je spojio jedan legendarni govor s gromoglasnim ritmom. Odjednom se začuo glas Martina Luthera Kinga, kako govori: imam san. A nakon svake pojedine rečenice, kad bi zastao između dviju misli, cijelom bi se dvoranom prolomili krici. Cijelom dvoranom, poput primordijalnih krika iz trbuha. Ljudi su zabacivali glave. Čulo se kako 300 ljudi viče: da, vjerujem. Yes, I believe this. A mene prožimaju emocije. To me posve preplavilo. Taj trenutak, to je bio trenutak istine. To je bilo to. To smo svi tražili. 300 ljudi na istom mjestu u isto vrijeme. Kao potvrda jedne prekrasne vizije ljudskosti. Jeka tog trenutka za njega je još uvijek živa. I podsjeća ga na snagu ekstazija. Psihološki snažne droge mogu biti doista koristan alat za otkrivanje sebe, za duhovno povezivanje, ali ih treba poštivati kao tvari koje imaju tu moć. Kritičari kažu da se učinci ekstazija na duhovno stanje ne mogu mjeriti s opasnostima koje vrebaju uživatelje. Opasnost je riječ kojom se javno mnijenje usmjerava protiv uživatelja droge. S druge strane, opasnost je riječ koja uživatelje pobuđuje. Dakle, opasnost ima dva različita značenja. Na internetskim chat stranicama i u razgovorima oči u oči, raveri opisuju transcendentalnu uzvišenost i prepravljenost koju osjećaju tijekom svojih obreda. U njihovim su dvoranama DJ-i poput tehno šamana, koji usmjeravaju energiju mase. Mislim da su pripadnici te subkulture glatni izvornih duhovnih obreda i da mnogi od njih upravo to traže, tu vrstu povezanosti sa zajednicom. Mislim da nam je jako teško postići to, jer imamo malo zajedničke mitologije, ideologije, istine. Na neki sam način i ja jedan od ljudi koji tragaju za tim. Pogledajmo. Uživatelji ekstazija suočavaju se s prijetnjom zatvora radi osjećaja koji im pruža ta droga. A zatim, u skladu sa svojom drevnom kulturom, američki Indijanci putuju meksičkom stazom peyotl. Nakon što je nekoliko puta uzeo ekstazi, James Brennan je zaključio da ga ne želi konzumirati na rave partijima. Htio je intimnije iskustvo. Večeras namjerava učiniti upravo to.
Nitko nas ne vodi. Nitko nam neće pomoći da iz tih tvari izvučemo najviše što možemo. Čini se da su slični obredi svedeni na zabavu jedino u suvremenoj zapadnoj civilizaciji. Bez duhovnog temelja čini se da taj obred nije jednako vrijedan. Sat vremena sjeverno od Washingtona u Baltimoreu u državi Maryland, James se pridružio skupini koja kreira vlastite obrede u stanu prijateljice Renije. Opustit će se i slušati glazbu. Hello, welcome. Svi su veterani rave scene i konzumiranja ekstazija. Večeras će četvero uzeti ekstazi. Zbog posjedovanja droge mogli bi provesti godinu dana u saveznom zatvoru. Međutim, umjesto da se brinu o zatvoru, James i njegovi prijatelji usredotočit će se na doživljaj topljenja kapsula na jeziku. Moja savjest zove u pomoć. MDMA će početi djelovati za nekih pola sata. Droga potiče izlučivanje serotonina u moždanim stanicama. Serotonin upravlja raspoloženjem, apetitom i ritmom spavanja. Kad ga potakne MDMA, serotonin se izluči u dovoljnoj količini da preplavi Jamesa i njegove prijatelje. Ova strana uzima ekstazi. Znate, kad se počnete smijuljiti, malo vam fali do valjanja od smijeha. Znate, počne me hvatati tjeskoba, počne me škakljati, a onda vuš. Osjećaj na koži je zanimljiv. Konzumiranje MDMA je sveobuhvatno iskustvo. Kažem vam, čula sam dž. Dobro, eto, cijeli svijet promijenio rakurs. Osobno sam evoluirala. Osjećate se otvoreno. Spremni ste prihvatiti stvari kakve jesu, ljude kakvi jesu. Nasmiješila mi se. Smiješi mi se. Zašto mi se smiješi? Neki to obožavaju. Stvarno možete vidjeti ono lijepo u nekoj osobi. Ljudi su sami po sebi na mnogo načina nesigurni. Ekstazi je smišljen radi uklanjanja te nesigurnosti, te zakočenosti, radi slobodnijeg upoznavanja nepoznatog. Znate, prije nego sam počela uzimati ekstazi, nisam mogla tako razgovarati s ljudima. On vam pomogne da se razvijete kao društveno biće. Razvoj društvenog bića, lijepo rečeno. Volim se družiti s tobom. To vas iskustvo emotivno oslobađa. Dopušta vam da objektivno sagledate sebe i druge. Kad sam prvi put uzeo ekstazi, bilo mi je zanimljivo kako sam se povezao s ljudima koje sam prvi put sreo. Znate, katkada je teško steći prave prijatelje. Ali onda, znate, zajedno uzmete ekstazi i sve vas napusti. Inhibiranost vas napusti, zidovi se sruše. Ljudi se često svađaju, sapliću se o ego, a kad ste na ekstaziju, nema ega. Fizički gledano, osjet dodira doslovno se pojača. Ljudi se međusobno masiraju ili dugo snažno grle, jer su svi puno bujniji i slađi. No, što ekstazi čini nekome na podiju među stotinama znojnih tijela? Ako glazba buba dovoljno glasno, a vi ste na ekstaziju i legnete blizu zvučnika, cijeli pod vibrira, što vam može potpuno preplaviti čula. Mješavina droge i okruženja s visokim brojem otkucaja ritma u minuti pomutit će vam um. Negdašnji disco ritam podignut je u nebeske visine. Rave basovi imaju ritam od 130 do 150 otkucaja u minuti. Otprilike poput srca fetusa u maternici. Te mogu mijenjati stanje svijesti, poput mantre.
To može poslužiti kao katalizator poimanja činjenice da sva ljudska bića na određenoj razini pripadaju istim ritmovima. No ako vas nitko ne vodi, možete se izgubiti. Ima pustolova koji prkose tabuima svoje kulture kako bi vidjeli što je s druge strane. Svi to radimo na neki ograničen način, a neki to rade drastično. To je jedan od načina na koji se kulture razvijaju i to je mogućnost koju želimo sačuvati. S druge strane, to može biti način uništavanja kulture, jer uništava same oslonce svijeta koji smo stvorili, pa su ljudi koji to rade opasni samima sebi u društvenom smislu. Razbijajući društveno nametnute obrasce, uživatelji droga mogli bi ih razoriti i vlastite živote. Podaci nisu sveobuhvatni, no daju naslutiti da ekstazi trajno mijenja mozak i uništava sposobnost osjećanja sreće. Uživatelji priznaju da nakon uzimanja ekstazija zna uslijediti depresija. Raveri su izloženi i drugim opasnostima. Tablete crnog tržišta znaju sadržavati tvari koje su još opasnije. Bez šamana koji ih vodi kroz to iskustvo, moguće je da u sebe unose kemijsko smeće. U nekim je kulturama uzimanje droge bez posredovanja šamana beskorisno. To je bacanje resursa. Kamari Clark je antropologinja sa sveučilišta Yale. Neuspostavljanje nadzora nad situacijom i djelovanje iz nesvjesnosti imaju razne posljedice. James kaže da zna da MDMA nije kemijska igračka. Vidim da neki s njim postupaju olako, a ne s poštovanjem spram onoga što im daruje, spram njegove preobražajne snage. Mislim da se sve to svodi na poštovanje. Znate da je opasno kad pomislite da možete uzimati ekstazi svaki vikend do kraja života bez ozbiljnih posljedica. Budući da su usredotočena na opasnu stranu droga, suvremena ih društva stavljaju izvan zakona. No, zabrana otežava ljudima da nauče nešto o tim stvarima, a i od njih. Što biste učinili kad biste bili uvjereni da pomoću droge možete ravnopravno razgovarati s Bogom? Biste li je uzeli? Biste li je dali svojoj djeci? Stranci ga zovu Peyotl. Pripadnici urođeničkog zapadno-meksičkog plemena Huichol zovu ga Hikuri i podučavaju svoju djecu kako ga koristiti. U većini država ta droga koja mijenja svijest je zabranjena, no u Meksiku dotičnom plemenu je dopušteno rabiti, budući da je iskustvo koje pomoću nje proživljavaju temeljno za njihovu religiju. Huicholi vjeruju da ih Peyotl vodi u svijet duhova. Kako bi došli do njega, moraju hodočastiti, a hodočašće počinje jednom legendom. Na početku vremena jedan je huicholski lovac lovio plavog jelena. Pogodio ga je, ali je jelen pobjegao u pustinju. Gdje je ostavio tragove, iznikli su kaktusi. Bili su lovci i ubili su vlastitog boga, a on ih je svejedno blagoslovio, pretvorivši se u kaktus Peyotl. Od tada već tisućljećima Huicholi posjećuju tu svetu pustinju i beru Peyotl. Vrijeme je žetve. Pleme će se sutra zaputiti u udaljenu pustinju. Roditelji će objasniti to putovanje djeci koja će po prvi put kušati sveti kaktus. Najprije moraju postiti, a noćas, kao i za cijelo putovanja, neće spavati. Prije nego uđu u zemlju plavog jelena, umovi i tijela moraju biti spremni za posvećeno putovanje. Huicholi hodočaste daleko od kuće. Iz Sierra Madre u pustinju Chihuahua na zapadu Meksika. Huicholi su rabili Peyotl davno prije nego što su ga bitnici i hippiji nakratko učinili modernim, uspostavivši kulturu Peyotla u Sjedinjenim Državama. Legendaran je zato što se radi o prirodnom halucinogenu. To je prirodni, kako su govorili, proširivač svijesti.
U Meksiku je opća uporaba peyotla zabranjena, ali ovo pleme smije izvoditi svoje obrede. 17-godišnji Mario nalazi se na razmeđi kultura. Premda odrasta u modernom svijetu, ide na svoje prvo hodočašće peyotla. Njegov će ga otac Mauricio naučiti kako da konzumira i poštuje sveti kaktus. Kad sam bio mlad, slijedio sam oca. On mi je pokazao gdje raste peyotl. Ali umro je kad mu je bilo 50 godina. Ja sada prvi put vodim sina kako bi upoznao naše svete obrede. Droge nisu svugdje u svijetu svrstane u isti koš. U obrednom su kontekstu takozvane droge jednostavno sredstvo pomoću kojega lakše dosežemo druga stanja svijesti. Ali same po sebi nipošto ne čine religiju. Šaman našega plemena Don Jesus nada se da će prenijeti ovu tradiciju i sve njezine obrede svojoj djeci, 7-godišnjem Francisku i maloj Jesusiti. Huđoli su nekoč hodali cijelim putem, što je trajalo 45 dana. Sada žive u svijetu podijeljenom na privatne posjede pa moraju putovati autocestom. Iako mnogi prvi put napuštaju granice svojega sela. Beton i strojevi suvremenog svijeta šalju ih natrag kroz vrijeme. A taj se proces već počeo događati i u njihovom umu. Za 21 osobu cilj je blizu i sve je to dio inicijacijskog procesa. Hodočasnik neudobnošću plaća priliku da na trenutak ugleda Boga. Huičoli hodočaste i tako ponovno proživljavaju priču o putovanju. Najprije pate, postaju žrtvama, obrednim žrtvama. Nakon dva dana, Huičoli dolaze do ruba svete pustinje Chihuahua. Zaustavljaju se kod svetog jezera kako bi odali poštovanje prirodi prije nego uđu u zemlju bogova. Kako bi progledali očima duha, hodočasnicima koji su ovdje prvi put oko očiju se vežu povezi. Ova je voda bezbrojnim naraštajima bila ključna postaja hodočašća. Taj prizor oduvijek izaziva osjećaj strahopoštovanja. Ali sada izaziva i tugu. Rančeri iz jezera uzimaju vodu za stoku i tako uništavaju sveto mjesto. Nekoć ogromno pretvorilo se u baru. Hodočasnici nastavljaju osjećajući gubitak duboko u sebi. Temelj njihovih vjerovanja presušuje. Nakon tri dana putovanja dolaze do odredišta. Ovdje ima više kaktusa nego igdje na svijetu. Mladi moraju obratiti pozornost. Jednoga će dana oni voditi. Šaman zna. To je to mjesto. Ovdje raste peyotl. Bistroga uma, čistoga tijela. Hodočasnici se pripremaju kušati hranu koja priziva bogove. U mnogim su religijama obredi inicijacije popraćeni svečanom odjećom. Kako bi proslavio ovaj dan, mali Francisco ima novo novcato odijelo. Ova će djeca prihvatiti tradiciju i jače se povezati s roditeljima i plemenom. No
novi naraštaj Hujčola iskusit će misteriji peyotla. Hujčoli uprizoruju svoj kreacijski mit simboličkim strijelama. U ovom obredu kaktus postaje bogom, utjelovljenjem mističnog plavog jelena. Hujčoli love kao da se radi o divlje životinje. Odigravajući mit s početka vremena, hodočasnici slijede lovinu. Hujčoli vjeruju da samo oni koji su čisti mogu vidjeti njezin novi oblik. Legenda je živa. Jelen se po tko zna koji put pretvara u kaktus peyotl. Pogledajmo, roditelji će vlastitu djecu uvesti u vjerske obrede koji se služe drogom. Hodočasnici Hujčoli lako pronalaze prve peyotle, što bi mogao biti znak dobre žetve. Iako skupljaju peyotle za godinu dana, Hujčoli su brižni spram zemlje. Oni znaju da tim sukulentima trebaju 4 godine da narastu do veličine novčića. Zemlja plavoga jelena tim je ljudima sveta. Zato Hujčoli pažljivo beru korijen kaktusa. Hujčoli ostavljaju dovoljno korijena da se biljka oporavi. Sljedeći oca, José Luis, brzo stječe umijeće skupljanja peyotla, kao i umijeće bivanja članom plemena. Moj sin uči naše narodne pjesme i legende. Mi nećemo živjeti zauvijek. Tko ostari, ubrzo će umrijeti. Ali njegov se put nastavlja u djeci. Tako nastavljamo živjeti. I zato sam ga doveo ovamo, da kao dječak počne učiti od zemlje. Nemaju svi tu vrstu poštovanja. Hujčoli se moraju boriti za peyotl s inozemnim putnicima namjernicima, koji taj kaktus koriste za užitak, a ne za štovanje bogova. Pustinja koja je nekad bila puna svetoga kaktusa mogla bi ostati bez peyotla. Prevelika berba ugrozila je nasljeđe hodočasnika. Pustinja je iznjedrila svoje blago. Sada joj treba zahvaliti. Šaman blagoslovi hodočasnika. Očevi i sinovi dobivaju prvu dozu. Poput njihovih roditelja, odrasli dijele peyotl s djecom. Kad se radi o konzumiranju peyotla, mislim da nije upitno to bi li roditelji trebali poučiti djecu o religijskim misterijima. Naravno da bi. Tu se sve događa po obrednom propisu, a smisao ograničenja i nadzora je izbjegavanje nemara, razumijevanje činjenice da se s dubokim magičnim očima treba postupati s poštovanjem. Peyotl ima reski, gorak okus. Kako bi imali punokrvne vizije, hodočasnici moraju žvakati dugo u noć. Peyotl ih polako preuzima. Pomoću osjetila počinju putovati, ne zemljom, nego unutrašnjošću svojih glava. Vođeni šamanom ulaze u svijet duha i susreću se sa svojim bogom. Bog je po definiciji onostran, nevidljiv, neprepoznatljiv i nepokolebljiv. Peyotl je samo katalizator pomoću kojega razgovaraju s Bogom. Bog im se obraća. Više se ne moraju bojati Boga. Put peyotla nije staza jeftinih uzbuđenja. Obredom se u sjećanje priziva stvaranje svijeta, vrijeme ljepote i mira. Njihova je žrtva udovoljila jelenskom bogu. On ih blagoslovi do iduće žetve.
koja su u nekim kulturama cijenjene, u mnogim su državama pejotu, ekstazi i slične droge zabranjene. Društvima koje su ogrezla u racionalizam, droge koje pružaju više od naslade postale su prijetnjom. Svijest je vjerojatno najvažnija ljudska baština. Nijedna kultura nikada neće biti ravnodušna spram droga, jer one utječu na tako važnu stvar kao što je svijest. Droge koje mijenjaju stanje svijesti mogu nam nanijeti štetu, što je bitan argument za ograničavanje i nadziranje te vrste iskustva. No neki kažu da se kulture koje zabranjuju droge odriču potencijalnih koristi. Na gubitku smo kad god se odlučimo za tabue i ograničenja. Nažalost, oni nam trebaju kako bismo uredili i posložili svijet oko nas. Uvijek nešto dobivamo, a nešto gubimo. Čak i društva koja prihvaćaju uporabu droga, na vrata postavljaju čuvare, koji ograničavaju pristup vizijama i vode one koji se usude proživjeti tabu. Tekst čitali Mirela Matković i Krunoslav Belko. Proizvodnja Studio Duplicato, Zagreb, 2007.